Ako je riječ o obiteljskoj kući, gleda se, dakle, cijeli program nije složen na način, evo mene, dajte mi poticaj pa ću onda ja već vidjeti što ću s tim. Dakle, to nam postavljate pitanje, one naše stare dobre običaje, kako probati nešto dobro Da. i izokrenuti u nešto što nije tako jako dobro. Dakle, možda tri rečenice. Vi morate da bi uopće mogli osigurati sredstva, imati projekt iz kog projekta se vidi što se čini s tom kućom. Da li je to samo fasada i krov ili je to i zamjena energenta umjesto grijanja na drvo na nekako drugo. I startna pozicija vam je energetski certifikat. Dakle, da vidimo koji je energetski razred, a da se kroz ovaj program prođe u energetski razred veći. Dakle, pretpostavka je da je to G i H i da se onda ide u energetski razred oznake A ili A plus. Prema tome, uvijek je da se živi, mora se živjeti da bi se vidjelo koja je ušteda. Naravno da neće biti programe iz kojeg ne vidimo nikakvu uštedu i niko nikad nije ni živio pa ni ne znamo kakva je ušteda. Kuća se mora koristiti i moramo vidjeti što je benefit. Benefit mora biti izražen kroz uštedu, koja se naravno na razini svakog mjeseca, svako naše domaćinstvo vidi koliko plaća energenti. Iz cijelog programa, iz cijelog projekta se vidi ušteda. Neće biti poticaj na način ja prijavio i ja kažem ja ću uštediti toliko. To moram dokazati projektom, moram vidjeti o čemu je riječ, dakle analizama i svim ostalim. Što ako vam bude za dijete? Imam ja problem. Što ako vam se javi više od 2000 ljudi? Hoćete li onda opet poticaj staviti u neću Ajdemo mi ovu? napraviti da se nama javi 2000 ljudi, da mi krenemo s 2000 kuća, da vidimo da se kuće obnavljaju, da vidimo da se građevinski sektor pokrenuo, jer kad se građevinski sektor pokrene, onda će naravno rezultat svega toga biti i veći PDV i veće financijske mogućnosti i onda će zasigurno biti i osnova i za sljedećih 1000 ili 2000 kuća. Ali naš je interes zato možda je i nešto malo slabije nego što bih to neki drugi pokazatelji pokazali. No, međutim, svi smo svjesni ekonomske moći naših građana koji u jednom dijelu moraju participirati. Ajmo sa 2000 kuća, ajmo da se 2000 kuća napravi, a onda ako vidimo da je zahtjev veći, da se gradi, onda će biti i sredstava i punit ćemo i proračun i bit će i mogućnosti i za sljedeći korak. Samo govorite sa koliko što građani moraju participirati. Ovisno kako gdje, teško vam je reći s koliko građani mogu participirati. Dakle, sve ovisi o kojim sredstvima. Neko će samo obnoviti fasadu i krov, a neko će obnoviti i fasadu i krov i energent. Neko se nalazi na područjima gdje je samo 40% subvencija, a neko, kako je ministar Zmajlović rekao, će biti tamo gdje će biti 80% subvencija. Dakle, kao što kuće ne troše za energent na području Hrvatske svud isto, jednako tako neće biti za područje Hrvatske svud isti odnos. Najmanje 40% To je je subvencija, najmanje. najmanje. Ona može biti samo veća, ovisno o Da. ovim uvjetima. Točno onako kako je ministar Zmajlović rekao, uvjeti mogu biti jedinice i gradovi koji imaju dovoljno sredstava i odlučili su još svojih 40% subvencije dati i građani imaju svojih 20% i taj čas vidi. Riječ je o jednoj akciji obnove obiteljskih kuća, kao što je ministar Zmajlović rekao, aktivirat će se obrtnici, dakle vrlo jednostavna struktura ljudi koji danas polako se gubi i gube tlo po nogama, dakle aktivirat će se ovdje u gospodarskom smislu, a ono što je najveća korist je da će građani imati kuće gdje će svoj energent znatno manje plaćati nego što to čine danas.